Dobro. Kako ste? Dobro. Dobro. Šta se radi, kako se živi ovdje? Da kažemo da je dobro, mi si znamo. A vi, svako si zna kako mu je. Pa da. Odmarate danas, radite. Jedni odmaru, jedni rade. Ja imam utisak da ste vi najmlađi ovdje ili ima mlađih kod vas? Ne, ne živjelo. A? Ne živjelo. A ne živite ovdje? Samo dolazi. A ko je najmlađi tu? Koliko godina ima? Je li to danas odmor ili ovako svaki dan? Ne znamo koji je najmlađi, ne znamo koji je najstariji.